Iako smo kalendarski već duboko ušli u jesen, motosportovi i dalje koriste lijepe vikende i dobro vrijeme kako bi svoje sezone priveli kraju, pa su tako i vozači Creator Racing tima imali pune ruke posla ovog vikenda. Bile su to prve utrke za obojicu vozača nakon što su preboljeli COVID-19, praktički u isto vrijeme. Matija Šterpin nastupio je na posljednjoj utrci prvenstva Hrvatske za ovu sezonu na stazi Vilare u Požegi, dok je Leon Zelenko opet bio van granica Lijepe naše. Pista Azzura u talijanskom Jezolu ugostila je finale Rotax Max Challenge-a. Posljednja utrka sezone u disciplini motocross već se nekoliko godina unatrag boduje dvostruko, pa je tako Matija Šterpin u prvoj utrci uz manji pad osvojivši treće mjesto u klasi MX2 zaradio 40 bodova. U drugoj vožnji Matija je odlično startao sa svojom Husqvarnom 125 i ravnopravno parirao motorima od 250 i 450 kubika. Uz odličnu vožnju utrku je završio na drugom mjestu klase MX2 iza prvaka Marka Tumbrija, te na četvrtom ukupno od svih vozača u utrci. Treće i drugo mjesto, odnosno 84 boda, bila su dovoljna za postolje, pa je Puljanin kući odnio brončani pehar klase MX2. Za to vrijeme Leon Zelenko je uz svoju ekipu i mehaničara Marijana Ganžulića Gansa suvereno jurio talijanskim asfaltom. Pista Azzura u Jezolu staza je na kojoj je Leon ostvarivao odlične rezultate, a ni ovog vikenda nije bilo drukčije. Nakon sedmog mjesta u kvalifikacijama, u kojima si je Leon očito uzeo malo vremena za analizu i pripremu strategije, ostatak dana je vrlo lako rezimirati. Tata Daniel nas je kratko obavijestio, veni, vidi, vici. Prva utrka, prvo mjesto. Druga utrka, prvo mjesto. Treća utrka, prvo mjesto. Hat-trick i ukupna pobjeda dana za Leona Zelenka u Jezolu u Rotax Max Challenge finalu, kao još jedna najava da od njega najbolje tek dolazi. Bio je to još jedan fantastičan trkači vikend za Creator Racing Team.